Stupio je na snagu, podsjetimo, još jedan vladin antiinflacijski paket mjera pomoći. To su vaučeri, jednokratne potpore, subvencije za struju i plin, ali režije ipak rastu. O skupom životu u Hrvatskoj nastavljamo uz Marka Šiklića. Marko, čuli smo što kažu o svemu poduzetnici, građani. Što kažu sindikati? Sindikati smatraju da je iznimno važno da država s mjerama nastavi u budućnosti. O ovoj temi nastavljamo sa sindikalistom Krešimirom Severom. Dobro vam večer, dobrodošli u RTL Danas. Je li ovaj sedmi paket pomoći trebao biti izdašniji? Dobar večer vama i gledateljima, svakako jest. Naime, činjenica da je dobro da je paket ostao, ali nikako nije bilo vrijeme za njegovo sažimanje. Dapače, s obzirom na stanje i situaciju sa cijenama, poglavito sa cijenama hrane, taj paket je i dalje trebao biti jednako izdašan, ako ne i izdašniji za vrijeme koje dolazi. Ipak će dobro doći, no najveći problem što to nije trajno rješenje subvencijama, kad tad mora doći kraj. Kraj naravno mora doći, ali u vrijeme kad bi građani za to bili spremni. Nitko ne može živjeti dovijeka od subvencija, ali činjenica je da za većinu građana u Hrvatskoj ta subvencija je izuzetno važna i to na različitim poljima. U ovom slučaju posebice kad je riječ o energentima, plin i struja, trebalo je zadržati subvencije na istoj razini, štititi tu cijenu plina i struje kako bi na drugoj strani građani imali više novaca za trošiti na i ovako preskupu hranu, ali i život u cjelini. Pomoć je svakako dobro doći umirovljenicima. Znamo da je gotovo 300 tisuća prima onu najnižu prosječnu mirovinu, što je negdje oko 400 eura. S druge strane, kada pogledamo udio prosječne mirovine u prosječnoj plaći u EU, to je na 60%. Kad mi možemo očekivati taj doseg? Bojim se ne tako skoro. Ponajprije treba razgovarati o tome da treba silno dizati sve plaće u Hrvatskoj i u državnoj i javnim službama, u privatnom sektoru, a onda za njima jednako tako brzo i mirovine. Bojim se da ćemo još dugo vremena čekati da umirovljenici mogu govoriti, barem u većini, da mogu dostojno živjeti, ali nažalost i ostatak hrvatskih građana živi izuzetno teško i to je poruka i poslodavcima i vladi da nešto trebaju napraviti što prije, jer ljudi nemaju vremena, nemaju od čega živjeti, a vrijeme sasvim sigurno ne ide na ruku nikome, pogotovo što će cijene i dalje rasti, posebice potaknute ovim oslobađanjem cijena na području plina i struje. Moram vas svakako pitati kratko i za cijene hrane. Znamo da ovi proizvodi ostaju ograničeni, no s druge strane i sam premijer je kazao, evo sada ću ga citirati, važno je da cijena hrane i usluga dođe u okvire koji su realni. Kad je realno da se to dogodi? U Hrvatskoj sasvim sigurno cijene hrane nisu realne i to je nešto što je bezobrazno skupo. Čak i u uvjetima u kojima se država odrekne dijela PDV-a, na kraju krajeva to se na krajnjim cijenama ne vidi. I stoga je silno važno vrlo jasno izreći da netko na tome dobro zarađuje. Oni koji loše prolaze, to su na jednoj strani proizvođači i na drugoj strani mi krajnji kupci. Svi oni između, prekupci, nakupci, preprodavači, prerađivači, trgovci, svi se oni naberu i to je činjenica da će dotle trajati dok svi skupa mi smo spremni to plaćati. Dakle, činjenica je da hrana mora pojeftiniti, ima uvjeta za to, ima upravo prostora na području od proizvođača pa do krajnjih kupaca. Ovaj između prostor se treba napasti svim silama i tražiti uštede upravo na tome, jer na tome netko bezobrazno zarađuje. Hvala lijepa na ovom gostovanju. Novi paket pomoći će svakako dobro doći svima, posebno najugroženijim građanima.